Dobar dan, ja sam šef Tomislav i danas kuhamo sa najboljim sirom u klasi. To je afinirani žigljen iz vinske komine. Sir ćemo narezati na kockice. Sada ćemo pripremiti pileća prsa. Pileće kosti ćemo staviti za temeljac. Pileće kosti ćemo kratko najprije popržiti na maslacu. Dok se pileće kosti prže, dodat ćemo još malo korijenastog povrća. Od viška pilećih prsa pripremamo smjesu za punjenje. U smjesu za punjenje pilećih prsa smo dodali još bjelanjak, vrhnje za kuhanje, začine, svježi bosiljak i sad dodajemo sir žigljen. Sada punimo pileća prsa. S nožem napravimo mali džepić u pilećim prsima. Napunjena prsa začinimo i stavimo ih peći. Meso stavljamo u pećnicu 13 do 15 minuta na 180 stupnjeva. Na tavi u kojoj smo prepržili meso prigotovljavamo umak. Sad pripremamo povrće za prilog.
Jelo je gotovo. Dobar tek!